Lijep pozdrav dragi moji i dobrodošli na moj kanal Gamela Sweetheart. Danas ću sa vama podijeliti recept za Milka cheesecake. To je jedna veoma ukusna kremasta tortica sa Milka čokoladom i mascarpone sirom. I sada ću odmah preći na postupak. Za biskvit prvo ću umutiti 4 bjelanaca u čvrst snijeg. Postepeno ću dodavati i 4 kašike šećera. Potom ću također dodati 4 kašike mljevenog petit keksa i lagano ručno sjediniti sa pjenjačom. Cijelu smjesu podijelit ću na 2 jednaka dijela i presuti ju u kalupe veličine 15 cm prečnika. Istovremeno ću peći oba biskvita u zagrijanom šporetu na 180 stepeni Celzijusa otprilike 15 do 20 minuta. Ako nemate 2 ista kalupa za biskvit, onda podijelite smjesu i pecite je posebno. Sada ću pripremiti fil sa žumancima. Kada kuhate kremu na pari, vodite računa da vam zdjela sa žumancima ne dodiruje vodu koja se nalazi u šerpici. 4 žumanaca i 30 g šećera lagano ću umutiti na pari otprilike 5 do 7 minuta. Dvadeset 25 g Milka čokolade dodat ću u vruću smjesu i mutiti dok se čokolada ne istopi. Zatim ću je ostaviti da se ohladi. Umutit ću 100 ml slatkog vrhnja ili pavlake i dodati ohlađenoj kremi. Potom ću također dodati 10 kašika mljevenog petit keksa i ručno lagano izmiješati dok se smjesa ne sjedini. Sada ću pripremiti fil sa sirom. 100 ml slatkog vrhnja ili pavlake umutit ću, ali ne skroz da bude čvrsto. Potom ću dodati 1 kašiku šećera i 250 g mascarpone sira. To ću sve ponovo kratko umutiti. Na stalak za tortu položit ću prvi biskvit. Na njega ću ravnomjerno nanijeti fil sa žumancima i keks. Zatim ću također ravnomjerno nanijeti i fil sa sirom i odozgo ću položiti i drugi biskvit. Pedeset ml slatkog vrhnja ili pavlake zagrijat ću na tihoj vatri i nije potrebno da prokuha. Sklonit ću sa vatre i dodati 50 g Milka čokolade. Ganaš ću ohladiti 15 minuta i preliti ga preko torte. Ovo je jedna manja tortica, ona je za 6 osoba, a vi naravno možete da napravite i veću, samo uduplajte mjere shodno vašim potrebama. Eto, dragi moji, vidjeli ste, ovaj recept je vrlo jednostavan i brz.
Ostavit ću ga također u opisu ispod ovog videa. Hvala vam puno što me gledate i pratite i vidimo se u sljedećem videu. Ljubim vas sve!